U proljetnom dijelu sezone pušćanski nogometaši moći će se služiti potpuno novim prostorijama za tuširanje koje su zajedničkim snagama financirali nogometni klub Pušća i općina. Općina Pušća sudjeluje s jednim manjim financijskim sredstvima, dok većinu to same investicije pokrilo nogometni klub Pušća i sponzori istoga. Evo, veseli me da krenuli smo tih tuševa, to je bilo nekako možda i najgora situacija kad se tiče samih slačionica, pa vjerujem da evo, možda bude ostalo još i neke novaca i vremena pa budemo krenuli i na slačione, ali evo, ovaj prvi dio i prvo najvažniji cilj koji je bilo uređenje tih ovih tuševa, to ćemo riješiti, evo sad smo tu u nekom kraju, treba polijepiti pločice, staviti tuševe i to bude bilo to. Osim velikog broja djece u omladinskom pogonu te seniora i veterana, uređenje prostorija nogometnog kluba Pušća bit će na korist svim stanovnicima općine. Puno ljudi se oko kluba okuplja i zato je dobro da se neke stvari rade, da se investira u nešto, jer gledajte, kad vi investirate u pločice, u neku obnovu nekog prostora, sigurno da to ne bude propalo, da nije bačen novac. Te prostorije i to bude moglo koristiti KUD i ostali i taekwondo, hvala Bogu, tako da te slačione i to bude sve ostalo na korištenje svim pušćanima, ali prvenstveno u ovom trenutku budu najviše koristili dečki iz nogometnog kluba. Pored nogometnog kluba, radi se i na tome da svaka udruga dobije adekvatan prostor za djelovanje, pa je tako u načelnikovom dosadašnjem mandatu novi prostor osiguran za branitelje, umirovljenike i udrugu žena.